I dalje gledate Newsnight. I jedna vijest koju smo upravo primili. Jedna je osoba ozlijeđena u pucnjavi do koje je došlo utorak navečer u ugostiteljskom objektu u Solinu, te je prevezena u bolnicu. A osoba koja se dovodi u vezu s tim događajem je uhićena, potvrdila je splitska policija. Incident se dogodio oko 19:30, a pucnjevima iz vatrenog oružja ozlijeđena je jedna osoba koja je kolima hitne medicinske pomoći prebačena na liječenje u KBC Split. Policija objavila da je jedna osoba koja se dovodi u vezu s tim događajem uhićena. Na mjestu događaja traje očevid. Drama na Dramskoj akademiji okončana je, vjerovali ili ne, pobjedom studenata. Profesor Prohić, optužen za zlostavljanje, udaljen je s nastave. No dekan je preživio glasanje o povjerenju, nakon što je obećao da će kroz 2 tjedna promijeniti pravilnik kako bi u buduće situacije takve prirode u potpunosti spriječile. Priča Eme Bašić. Šutljiv prije vijeća, navodno i tijekom. Osim isprike studentima, ni riječi od akademika Ozrena Prohića, izbjegavao je novinare. No ishod je jasan, u samo jedan glas protivljenja. Profesor Prohić je maknut od rada sa studentima i maknut je od rada na ovoj akademiji kao nastavnik i kao van nastave. Znači, oni će ga maknut. To je obećanje dekana u kojoj formi točno, pravno, legalno, to se tek za... će se vidjeti. Do ove izvanredne sjednice, do ovako radikalnih i brzih odluka ne bi došlo da se studenti nisu udružili i jučer nas podržali. 3 sata se vijećalo o sudbini profesora, nešto manje o drugoj točki, budućnosti dekana, koji je još jučer tvrdio da su mu u slučaju vezane ruke. Iako su studenti tražili njegovu smjenu, povjerenje mu je izglasano. U listopadu mene je dočekao već jedan velik broj slučajeva. Koliko ste imali prijava kad ste... Sve skupa, u tom trenutku ne mogu reći koliko ih je točno bilo, ali sve skupa je bilo 42 prijave. Tako da ovo što se dogodilo jučer ne bih rekao da me iznenadilo. Moram priznati da se možda moglo provesti, organizirati na drugi način, međutim dogodilo se. Prohić je od 1999. do danas zaprimio 7 prijava za seksualno i psihičko zlostavljanje studenata, a usprkos suspenziji dekan ga je vratio na nastavu. Teško je govoriti o tome i ja doista pokušavam biti objektivan u tome. Kao broj to se čini puno i previše. S druge strane, prijava je bilo različitih. Prijava je bilo doista onih koje su za početak neosnovane, po kojima se isto tako moralo postupati da bi se utvrdila neosnovanost. Nakon izvanredne sjednice akademijskog vijeća sve je prokomentirao i profesor Goran Sergej Pristaš. Sve je najviše zanimalo koliko su profesori znali, a prešutjeli. Razveselilo koliko god se osjećam posramljen da se to događa na našoj akademiji, da s jedne strane imamo studente koji su, kad se shvatilo da pravni okvir nije taj koji omogućuje kolegama koji su se time intenzivno bavili, a otvoreno ovdje želim reći, neki ljudi su poginuli na ovim prijavama u zadnje 2 godine i nije im bilo lako baviti se time u potpuno jednom mutnom pravnom okviru. Ne, to nije točno. Dakle, mi smo imali cijeli niz radnih tijela koja su razgovarali i sa studentima i prijavljeni. Potpuno raspetljavanje ovog slučaja i dalje se čeka, no ova priča je dokaz da ovakvo ponašanje... Ja drstu. Ovo je strašno što mi radite. Ovo, da vi ovo meni priuspijete, da moj student, bivši, ovo radi, je škandalozno. Ovo, da ovaj student meni radi to kod vas, kao da nikad ništa nije bio kod mene, je škandalozno. Ja to moram reći. Ja vas sutra prijavljam na etičku komisiju. Može se riješiti, ali samo ako je među zakinutima prkos, upornost i vjera u pravdu. Apsolutno da, to je i naša zadnja točka i poziv apsolutno svim studentima da izađu, da kažu, da se bore za svoja prava. I eto, ovim 2 odlukama za kojim se nadamo stvarno da će se provesti, jer su izglasane, stvarno mislim da smo dali jako veliki vjetar u leđa svima i svim studentima da se bore za svoja prava dalje. Oni su ispravili nepravdu na akademiji i poslali poruku ostalim zakinutima u zemlji kako se to radi. Ema Bašić, N1 Zagreb.
skandalozno. Dok traju rasprave o Vukovarskoj koloni sjećanja, o čemu za to vrijeme razmišlja vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić? Možda mu se kao prioritet ipak nameće sudski proces koji teško da će moći izbjeći, no ne namjerava podnijeti ostavku iako je USKOK podignuo optužnicu zbog izazivanja i zataškavanja nesreće pod utjecajem alkohola. Priču donosi Ilija Radić. Vukovarsko-srijemski župan će na sud. USKOK je podignuo optužnicu u kojoj ga tereti da je u travnju prošle godine u alkoholiziranom stanju izazvao prometnu nesreću koju je onda pokušao zataškati. Ja sam očekivao da će slijedom pritiska koji je bio vezan za ovaj slučaj interesa javnosti da bilo očekivano da će na ovakav način se završavati, ali spreman sam. Ponavljam još jednom, dokazati da su optužbe neutemeljene i neistinite. Prema navodima USKOK-a, Dekanić je u mjestu Cerna pijan, službenim automobilom prekoračio dopuštenu brzinu, pogodio u dva parkirana automobila i zabio se u ogradu kuće. Na mjesto nesreće dozvao je svog bratića koji je pritom tvrdio da je on vozio automobil pred kojeg je izletila lisica. Onda su, prema optužnici, uz pomoć tri policajca lažirali izvješće i zataškali nesreću. Jeste li vi vozili taj automobil? Pa evo, ja mislim da sam sve rekao i evo, mislim da nema potrebe da više ulazimo sad u detalje. Uz njega optuženi su i njegov bratić, tri policajca i žena čiji su automobil i ograda oštećeni jer je, navodi se, lažno svjedočila. Nakon što su mediji objavili iskaze svjedoka koji su upravo Dekanića vidjeli za volanom i nakon što je pokrenuta istraga, HDZ je zamrznuo članstvo svom županu do okončanja istrage. No na funkciji je i dalje ostao. Podizanjem optužnice istraga je gotova, no predsjednik županijskog HDZ-a i ministar obrane ne odgovara hoće li Dekanić biti izbačen iz stranke. Članstvo gospodina Dekanića je u mirovanju, nema nikakva prava. U ovom trenutku niti biti biran ni jednu stranačku dužnost i to je to. Ali sad se promijenila situacija, ipak je optužnica podignuta. Pa dobro, znači imamo situaciju gdje će to časni sud razjasniti. Čak i da ga HDZ izbaci iz stranke, to ne bi utjecalo na Dekanićevu funkciju u županiji. Ostavku može samo sam dati. Neću podnijeti ostavku, odradit ću svoj mandat do kraja u korist građana Vukovarsko-srijemske županije koji su me izabrali na ovu funkciju. Nije slučajnost da je Dekanić uhićen gotovo godinu dana nakon prometne nesreće, a optužnica podignuta još pola godine kasnije, misli gradonačelnik Vukovara i tvrdi. Iza svega stoji Andrej Plenković. Godinu dana je znači bilo ostavljeno da se uklanjaju dokazi, da se utiče na svjedoke i onda ga se privelo i sada se podigla optužnica. Da je dobio pravomoćnu presudu u prve dvije godine svog mandata, on više ne bi bio župan i morali bi ići ponovljeni izbori. Znači, po ko zna koji put, nažalost, ta ekipa Andreja Plenkovića i njegovih ljudi su zlorabili cijeli sustav. Zbog svih istraga protiv HDZ-ovih članova, političku odgovornost mora snositi predsjednik stranke, kažu i u Mostu. Andrej Plenković, bez obzira što svoje umiveno lice folira pred Briselom, ne može više sakriti da je odgovoran za ministre, za ljude koje je on postavio, za svoje župane, za svoje gradonačelnike koji su lopovi i koji su dio kriminalne organizacije. Na HDZ-ovce opterećene pravosudnim progonom oporba je naviknuta, no ne i na pozadinu ovog slučaja. Meni je više problem policije koja je pristala na to što je on tražio i onda kada vidite da dakle, imate u službi službenike koji su spremni nekoga ovoga zaštititi od dijela koji je počinio, onda ide drugo pitanje, je li ima tamo i onih koji bi nekome napakirali ono što nije počinio. Osim za izazivanje prometne nesreće, vožnje pod utjecajem alkohola, lažiranje izvješća i korištenje utjecaja za zataškavanje dijela, Dekanića USKOK tereti i za prevaru osiguravajućeg društva za gotovo 14.000 eura štete na automobilima i ogradi kuće. Ilija Radić, N1 Zagreb. Je li Marko Milić, glasnogovornik vlade, koristio svoj položaj kako bi utjecao na zapošljavanje nekih osoba? Tim pitanjem bavi se Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa, koje još uvijek ne uspijeva od USKOK-a i Županijskog suda dobiti transkripte spornih poruka. Razlog čini se da transkripti uopće ne postoje. Kako to? Odgovor donosi Jelena Bokun. Niko Dujmović. Radit će. Godinu dana na određeno, takva je praksa u Hrvatskim šumama, a onda ćemo ga primiti na neodređeno. Čuo sam da je dobar. Lijep pozdrav. Hvala ti, Kruno, puno.
Nema na čemu. Dio je ovo dopisivanja iz rujna 2019. između glasnogovornika Vlade Milića i bivšeg šefa Hrvatskih šuma. Milić je kasnije govorio da je njegova poruka bila informativnog karaktera i da ju je poslao kad je Dujmović već bio zaposlen u Hrvatskim šumama. Poznajem li ja gospodina Niku Dujmovića? Poznajem. Jako dobro. Jesam li ga ja zaposlio u Hrvatskim šumama? Nisam. Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa sve je ipak odlučilo ispitati, pa su otvorili postupak i zatražili od nadležnih institucija ispis svih poruka. Prvo su se obratili USKOK-u koji ih je uputio na Županijski sud, ali ni sud poruke nije poslao. Naš sud je odgovorio dopisom od 19. rujna 2023. u kojem je povjerenstvo obaviješteno da se tražene poruke nalaze na optičkom mediju, dakle da ne postoje u tekstualnom obliku. Stoga sud nije u mogućnosti dostaviti tražene poruke na način kako je to zatraženo, odnosno u pisanom tekstualnom obliku. Ja mislim da se zezaju. Baš mi tako zvuči, kao da se dobro zezaju. Evo, kao član DSV-a pozivam predsjednika Županijskog suda u Zagrebu da se uozbilji, da isprintaju to što imaju na printer i da pošalju instituciji koja ih to traži. Kao da nemaju printer. Tak mi to zvuči, jer kao s optičkog medija možeš nešto staviti na printer i onda imaš u isprintanom obliku. A s optičkog medija možeš i preko maila slat, ono, atačiraš dokument, pa to zvuči kao da ne bi ni e-mail imali ili kao da nemaju čitač optičkog medija, što se nadam da imaju. Naravno da je to neko izvlačenje iz situacije, ali vrlo nemušto, jer mislim, to da je nešto na optičkom čitaču zaista ne može biti nikakvo opravdanje da se ne da ta informacija. Poruke Marka Milića pronađene su u mobitelu Krunoslava Jakupčića koji je pregledan nakon njegova uhićenja. I one se očito nalaze na nekom CD-u na Županijskom sudu među tisućama drugih iz Jakupčićeva mobitela. Sud je povjerenstvu odgovorio da im stoje na raspolaganju, ali kako doznajemo, iz povjerenstva im se više nisu javili, niti su zatražili poruke u nekom drugom obliku. To što se on raspitivao ne znači nužno da je on kriv i da je imao bilo kakve loše namjere. Dakle, to o tome mogu odlučivati nadležna državna tijela. Kada se stvari izvade ovako iz konteksta i sad kad se počne preko medija prepucavati povjerenstvo sa sudom, povjerenstvo sa USKOK-om, s DORH-om, pa to ne vodi nikuda. Kuda vodi postupak koje je pokrenulo povjerenstvo, saznaćemo uskoro. Odgovorili su nam da je postupak trenutno zatvoren za javnost, ali da će se taj predmet naći na dnevnom redu neke od sljedećih sjednica. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Noć vještica, Halloween, bundeve, svijeće, svi sveti, dan mrtvih. Može li tu biti miroljubive koegzistencije? Kako se crkva u Hrvata suočava s modernim izazovima? Analiziramo s Tončem Matulićem, katoličkim teologom, pročelnikom katedre moralne teologije na Katoličko-bogoslovnom fakultetu. Javlja nam se iz Komiže. Dobro večer, dobrodošli u Newsnight. Dobro večer, hvala na pozivu. Pozdrav vam i svim gledateljicama i gledateljima. Evo, vidjeli smo malo prije noć vještica, odnosno točnije Halloween i u Bijeloj kući, ta tradicija koja je već duboko ukorijenjena na zapadu, pogotovo s druge strane oceana, iako naravno došla s ove strane, već se poprima poprilično dobro u Hrvatskoj. Je li to nešto što je strano tijelo? Trebali se protiv toga boriti? Vidjeli smo neke svećenike ne samo u Hrvatskoj, nego i u Europi koji nastupaju poput Isusa kad je umiješao se među mjenjače novca u hramu. Može li to doista biti usporedivo? Je li to na istoj razini?
Ma ne bih rekao da je na istoj razini, evo, mislim da je sasvim u redu i korektno progovoriti o tom fenomenu Halloweena, noći vještica, koji se naročito u Sjevernoj Americi slavi s ovog 31. listopada na 1. studenoga i polako se je proširio, evo, došlo je to i unatrag nekoliko godina i do nas. Naime, svetkovina svih svetih, kao uostalom i svi kršćanski i katolički blagdani, su zapravo nadošli kao odgovor na poganske običaje. Evo ovdje osnovni princip gotovo svih naših važnijih kršćanskih katoličkih blagdana kroz povijest je bio taj da oni nadolaze sa jednim novim smislom, novim značenjem, novom porukom koji se određuju u odnosu na samoga Sina Božjega, Isusa Krista, njegovo evanđelje, njegovu poruku, donoseći dakle nešto istinito, nešto što čovjeka oslobađa, ispunjava, usrećuje, usmjerava ga prema konačnom cilju života. I u tom smislu svi ti naši blagdani zapravo su na neki način već odmijenili te poganske običaje. Ali oni vraćaju udarac očito. Evo ga, ne, vraćaju se. Evo, nije to jedino slučaj sada, ali možda ovo je najeklatantniji. Znam da se posljednjih godina uvijek iznova vraćamo na ovu temu Halloweena, noći vještica, uoči svetkovine svih svetih, pa onda poslije toga drugog studenog dana svih vjernih mrtvih ili dušnog dana, kako ga kažemo u crkvenom jeziku. I to je, posve razumijemo, evo, ostajemo začuđeni, na neki način i pogođeni tim fenomenom da se ono što je davno odmijenjeno ipak se tu i tamo sačuvalo kao nekakva tradicija koja je više imala kulturološki značaj. Oni koji su imali prilike biti primjerice u Sjedinjenim Američkim Državama u ovo vrijeme, ići na te halloweenske balove sa tom nošnjom, nešto što veoma, veoma sliči našim karnevalskim svečanostima pred korizmeno vrijeme, i tako nisu to doživljavali na nijedan protuvjerski način, odnosno na način koji bi se protivio vjeri, nego kao jedan tradicijski, kulturološki, tako zanimljivi, pomalo, kako rekao, hranije karnevalski oblik okupljanja, slavlja. Što je ključno u cijeloj ovoj priči, a to je da hrvatska tradicija Svi sveti i Dan mrtvi doista ističe jednu visoku razinu pijeteta prema tom danu, prema svecima, prema umrloj rodbini, roditeljima, bližnjima svakojake vrste, i nekako se sudara s tim karnevalskim koji dolazi svega jednu večer prije. Trebali se boriti protiv toga na način kao što su neki radili. Vidjeli smo da su razbijali bundeve koje su djeca trudila se lijepo posložiti da to izgleda atraktivno, nesvjesna da bi to moglo biti nešto što će biti dočekano kao gotovo neprijateljski čin. Gledajte, mislim da postoji evanđelje, naš gospodin Isus nas uči kako na bilo koji fenomen, na bilo koji ono što je, recimo tako, protivno vjeri, evanđelju, trebamo reagirati. Vi ste na početku nekako uzeli doista jedan događaj iz evanđelja kad je Isus to aludira na jedan nasilni čin, da je Isus isprevrtao trgovcima u hramu stolove. To znači da se pokrenuo fizički, da je upotrijebio nekakvu silu. Međutim, oni koji misle da bi to trebalo isto raditi sa tim bundevama, tikvama i sa tim maškarama, mislim da je to notorno pretjerivanje i da se ne mogu pozivati ni na gospodina Isusa ni na njegovo evanđelje u takvom ponašanju.
Znači li to da je svećenik koji je porazbijao bundeve pogriješio? Ma, to nije primjereno ponašanje da svećenik išta porazbija, da se svećenik primjenjuje ikakve čine, nasilja, bilo što od toga. Mi smo pozvani i poslani navještati radosnu vijest evanđelja i ljudima navještiti smisao onoga što ste vi lijepo u vašem prethodnom interventu rekli, svetkovina svih svetih, pa odmah iza nje spomen dan svih vjernih mrtvih, naših pokojnih, kad se mobiliziramo, idemo na groblja, prisjećamo se naših dragih pokojnih, prisjećamo se i cijele proslavljene crkve, nebeske crkve, oni koji su prešli s ovoga svijeta u vječnost, što svakako u mnogima od nas budi duboki pijetet i s time se slažem i to je ono što trebamo njegovati ovih dana i na čemu se trebamo oslanjati. Mislim, ako smo doista kao vjernici, kao crkvena zajednica usredotočeni na bit poruke i sutrašnje svetkovine svih svetih i onoga što slijedi, a to je dušnoga dana, nemamo vremena kada se baviti bilo kakvim oblicima nasilja, prokazivanja, prozivanja. I to. Ako se to masovno pojavljuje među nama, vi ispravno kažete, tradicionalno kršćansko-katoličko društvo u kojemu je dojučer bilo jasno, a evo sad se odjedanput tu nešto nameće kao jedna novina, nameće se kao nešto što konkurira, onda se prvenstveno moramo zapitati zašto nam se to događa. Ako to da se ljudi oduševljavaju za te poganske običaje, ja kažem, to jesu bili predkršćanski poganski običaji, oni su se zadržali, oni se mogu i mnoge stvari se mogu zadržati kao jedna manifestacija kulturnog izražavanja ljudi, a da u tome nema nikakve metafizike, nikakve teologije, čisto kao naš karneval, kao što ga imamo u oči korizmenog vremena. I no neki nitko ne napada. Dok se drugi odbacuju, recimo za Uskrs, nekako imamo naviku prihvaćati uskršnja jaja, a odbacivati uskršnjeg zeca, ne zato što je zec sam po sebi problematičan, nego zato što istiskuje zapravo onaj lik o kojem bi trebali govoriti na taj dan. Ali to su simboli, ispričavam se što vam upadam u riječ, to su simboli. Recimo iz germanskog svijeta je došao zeko, došlo je jaje, kad ste spomenuli Uskrs, to su naravno simboli. Simboli života, simboli novoga rađanja i to se na neki način, ajmo tako reći, unutar kršćanske simbologije, kršćanske ikonografije, obilježavanja određenih kršćanskih blagdana, da on ne bi ostao samo duboka intima, čin duboke vjere, nutrine, duhovnosti, nego da poprimi evo i neka vanjska obilježja. Vidite, isto tako imamo i za Uskrs ono blagoslov Uskrs jaja, pa mogu, odnosno uskršnjih jela, pardon, među kojima su i ta uskršnja jaja, pa onda ljudi, ako im najavite blagoslov uskršnjih jela, pogotovo ako to učinite recimo u neko predvečerje Velike subote, imat ćete veću posjećenost u crkvi nego što ćete imati recimo na vazmeno bdijenje, a to je ona liturgija majka svih liturgija iz koje ishodi cjelokupni liturgijski život crkve koju slavimo, recimo idealno bi bilo o ponoći u Veliku subotu na sam Uskrs. Evo, to je taj paradoks. Dakle, uvijek ti fenomeni koji se pred nas pojavljuju danas u visoko sekulariziranim, posvjetovljenim društvima zapravo nisu poticaj da mi bilo koga napadamo. Jer ako mi bilo koga napadamo, mi se pred evanđeljem Isusom Kristom ne možemo opravdavati. Nego moramo sami sebe preispitivati. Jesu li bundeve strana tijela dan prije ili na same svi svete? Je li to nešto protiv čega se treba boriti? Ne razbijanjem, nego porukama i objašnjavanjima kad se radi o vjernicima, da ili ne? Porukama, objašnjenjima, postoji čitavo vrijeme prije toga, imamo, spomenuću, imamo vjeronauk, imamo katehezu, vjersku pouku u raznim oblicima, od školskog vjeronauka do župnog vjeronauka, imamo propovijed,
svake nedjelje se propovijeda, imamo mogućnost pozvati vjernike na dodatne pouke, na dodatnu vjersku edukaciju gdje će im se zapravo poučiti. Ja mislim da je ta bundeva se sad tu valja nama među nogama, oko naših nogu, u našoj stvarnosti. Mislim da je te bundeve šteta razbijati, pogotovo ukoliko se mogu iskoristiti u prehrambene svrhe ili u svrhe ishrane životinja. A pogotovo to što nisu baš sve bundeve namrštene i prijeteće, nego su neke i nasmiješene i uz tople svijeće i njihovu prirodnu boju djeluju poprilično toplo i kao ugodan ukras u noći. To je nešto vjerojatno što privlači ljude u svemu tome. A ne nekakve slavne smrti nasuprot života. Točno, vjerojatno je to ono što ljude privlači, to je neka novost. Kod nas to, ja ne znam, dok smo prolazili naše djetinjstvo, apstrahirajući sada da je to bio komunistički režim, ali još za vrijeme, nakon demokratskih promjena, rekao bih da se to aktualiziralo zadnjih 10-15 godina, možete se vi zajedno sa mnom toga sjetiti da je to nadošlo kao jedna novost koja nije ovdje kod nas bila uobičajena u tom obliku, ali kažem, svi naši kršćanski blagdani, oni najtemeljniji zapravo su bili u funkciji da se kršćanske istine, da se kršćansko otajstvo prenosi, ali su uvijek njihovi datumi, njihova slavlja su uvijek suzbijali ono pogansko što je bilo. Evo, prije smo spominjali Uskrs. Također, Uskrs koji se naravno nadovezuje na židovsku pasku, prijelaz iz egipatskog ropstva u židovstvo, ali također je povezan sa poganskim slavljem života. Kao što je recimo i Božić, suzbio veliki rimski poganski blagdan Sol Invictus, odnosno mlado nepovjedivo sunce, koje se slavilo evo otprilike 25. prosinca kada je pao danas naš Božić. Naravno, mi ne umišljamo si da mi točno slavimo točan dan rođenja našega spasitelja Blažene Djevice Marije, našega Isusa, jel tako? Ali evo, taj Božić pada na dan kada su stari Rimljani, pogani, slavili mlado nepobjedivo sunce. I mi znademo da u biblijskom govoru Isus se naziva mladim suncem koje dolazi s visine. Evo, i to je to. Suzbili smo jedan poganski da bismo doveli kršćanski, ali ne da bismo suzbijali. Kao što bismo danas možda rekli, idemo na ulice suzbijati Halloween. Ne u tom smislu. Nego da bismo pokazali pravu istinsku istinu, da ono istinsko svjetlo koje prosvjetljuje svakog čovjeka, da onaj koje je svjetlo svijeta, koje je svjetlo od svjetla, to je naš gospodin Isus, da je on došao na ovaj svijet po utjelovljenju, rođenju od Djevice Marije. Mi to slavimo na Božić. Evo, tako moramo danas, da zaključim, pred ovim utjecajima koji su izvan naših kulturoloških horizonata ili su ukorijenjeni u naše kulturološke horizonte, jer mi možemo naći u podlozi i naših, recimo, tradicionalnih pobožnosti kod nas također puno toga poganskoga. Puno toga poganskoga, no, što utječe na nas od vukodlaka, od vila, od što ja znam da nas postoje neki koji često, prečesto spominjaju đavle, sotone, opsjednuća i tako dalje. Naravno da se može o tome u vjerskom smislu govoriti, ali u većini slučajeva te stvari treba medicinski liječiti, tim stvarima treba pristupiti znanstveno, psihološki, psihijatrijski, a ne odmah stvari nazivati tako uskogrudno, teškim, teološkim, vjerskim jezikom, a iza toga ne postoji nikakav vjerski sadržaj, nego da, samo neki naš umišljaj. To je pojava na hrvatskim ulicama koja izaziva mnogo veće reakcije. Oni koji, uglavnom oni koji nisu vjernici, iako ima i vjernika među njima, to su molitelji na ulicama ili, kako ih pežorativno često nazivaju, klečavci. Veće su reakcije na njih nego što su reakcije vjernika na te bundeve, to je sasvim jasno. Iako oni mole u tišini i bez ikakvih izgreda, izazivaju mnogo popriličan bijes, upravo zato što se sadržaj njihovih molitvi doživljava kao nešto nasilno. Da, dobro, oni mole krunicu Blažene Djevice Marije,
to je jedna plemenita... Ali se smatra da mole za ograničenje sloboda nekih dijelova društva, prije svega neki kažu da mole za ograničavanje prava žena. Sad, bilo to istina ili ne, veliki bijes je izazvan zbog svega toga. Čini se da niti mnogim vjernicima ne odgovara na takav način upražnjavanje molitve u javnosti. Je, to izaziva, toga smo svjesni da ta pojava molitelja krunice na javnim trgovima u gradovima izaziva dosta kontroverzi i te kontroverze nisu naravno samo onih koji su izvan crkve ili koji su, nego i oni koji su unutar crkve, a koji se sa takvim načinom izražavanja vjerskog stava, odnosno moljenja na takvom jednom mjestu kao što je javni trg, ne slažu. Nama je jasno da... nekome pravo da moli na javnom prostoru, bez obzira ako nema izravnog poziva na nasilje, ako se radi doista... Naš gospodin, ali da, ili ne? Da, slažem. Samo naš gospodin Isus nas je naučio u govoru na gori kako treba moliti. To je nama jasno i to. Nama je jasno da ovdje ove kontroverze imaju i svoju možda, često puta neizrečenu stranu. Možemo je sada formulirati. Nama je gospodin rečeo, vi kad molite, molite u skrovitost. I ono što zatražite od svoga Oca Nebeskoga, On će vama dati. Dakle, mi nemamo zapovjed u Evanđelju da na ovakav način molimo. Naprotiv, naš je gospodin Isus i sam gospodin Isus kad je molio, povlačio se u osam. Povlačio se, hoćeš i u pustinju, hoćeš i na goru, hoćeš i u Maslinik, u Maslinsku goru i tako dalje. On je molio u osam i u skrovitosti srca. Ako vam kažem da svaki dan i u tramvaju i na ulici u našem glavnom gradu molim. Jel moram gnjaviti ljude oko sebe da ja molim? Jel moram inzistirati? Ja sam sabirem se u samom sebi. Prema tome, ovdje moramo reći da se ovakvim načinom izražavanja i ovakvim načinom molitve hoće i nešto drugo poručiti. I vi ste rekli da te poruke se formuliraju prije molitve. Prije molitve, ja ne znam da li molitva može biti uistinu kršćanska, evanđeoska, iskrena, ukoliko bi nosila sa sobom neku prijetnju. Mnogi ovaj način moljenja i stava molitvenog doživljavaju kao stanovitu prijetnju. Ja mislim da se o tome doista ne radi, da se radi o krivom razumijevanju, ali svejedno, nisam sada ja pobijati drugoga, nego drugi neka kaže i dokazuje ono kako on to doživljava. Ja moram čuti, ja moram to čuti. Jer nema smisla ukoliko jedna najplemenitija kršćanska gesta, to je i stav molitve, gdje nas Isus uči u skrovitosti, u tajnosti i pogotovo nas uči da ne blebećemo kao pogani i da neće svatko ko govori gospodine, gospodine ili svatko ko moli krunicu uči u Božje kraljevstvo, nego ko vrši Ocu volju Oca našega nebeskoga. To nas uči gospodin. Evo tako, da bih rekao da... Možemo govorili da se osvrnemo na kraju i na izjavu nadbiskupa Uzinića, njegov komentar da je hrvatska vlada možda pogriješila u glasanju u Ujedinjenim narodima o rezoluciji o Gazi i u svjetlu svih onih prethodnih izjava samog pape Franje o širenju ruku prema drugačijima, prema migrantima, prema izbjeglicama, otvaranje vlastitog doma čak za sve te koji su u nevolji. Kako vi gledate na ovo što se trenutno događa u Gazi? Je li doista mir, primjer je ispred svega nakon što se dogodi ovako strašan zločin? Apsolutno. Apsolutno. Možemo vi i ja svi zajedno uputiti apel, poziv, evo, pozivajući, odnosno ponavljajući ono što Papa Franjo već
tjednima od kako je eskalirao taj sukob, možemo reći. Dakle, osuđujem, ali s tim ne možemo imati nikakvu figu u džep, nikakvi ostatak dvoznačnosti, nikakvo ako ili ali. Dakle, treba jednoznačno osuditi svaki terorizam, svaki teroristički čin, svaku prijetnju, svaki govor, jezik. Vidite, dok mi ovdje raspravljamo, koliko se u jeziku, u govoru može toga uvući i može se iz njega izvući. Evo, u tom smislu moramo rabiti riječi, govor, jezik, koji će biti oslobođen svake prijetnje, svakog nasilja. Znači li to ipak u ovakvom slučaju polaganje oružja pred teroristima i slanje poruke da i sljedeći put mogu napraviti nešto slično? Ne. Sad dolazimo do ključnog. Ja ne trebam vas uvjeravati da ne da gajim velike simpatije prema Izraelu. U teološkom smislu Izrael simbolizira moga starijega brata, kako su to govorili raniji pape, Ivan Pavao II, sveti Ivan Pavao II, Benedikt XVI. Oni su naša starija braća u vjeri. Njihov je prvi savez. Prvi savez. Naša kršćanska vjera izrasta iz židovske vjere, iz židovstva. Onoga što zovemo stari zavjet. I mi prihvaćamo stari zavjet. I znademo da je taj stari zavjet došao do svoje punine, do svog dovršetka. To je naša kršćanska vjera. Ali to ne dokida ono što oni vjeruju, ono što oni predstavljaju, da su oni narod izabranja, da su oni izabrani narod. I da imaju pravo na svoj prostor, kao što i jedni i drugi. Evo, sad poziv da bi trebalo, naravno, i da je to pravi istinski put. Ukoliko i s jedne i s druge strane postoji ta prožitost duhom Boga Abrahamova, Boga Izakova, Boga Jakovlja, kojega priznaju i s jedne i s druge strane, jer smatraju se i muslimani i židovi abrahamovska religija, kao i mi kršćani. Evo, da mogu stati nad duhom toga Boga, da taj duh kaže, evo, obustavite tu tragediju, zaustavite se i sjednite i dogovorite se. I ako je moguće doći do onog krajnjeg, što bi bilo idealno, što bismo svi, što bi bilo i korektno prema jednom i drugom narodu, da nađu svoj prostor na kojemu će oba naroda uživati tu svoju suverenost. Ali ne na štetu jedan drugoga, nego dogovorno, dijaloški. Možda je to dugovječni proces, kao što već i ti mirovni procesi i dijalozi oko toga već traju dugo. Ali nisam ni jednom riječju, niti u primisli mislio da se židovski narod, odnosno Izrael, nema pravo braniti od tog terorizma. Evo, moja prva poruka je bila onima koji puštaju da obustave. Da? Dovršite rečenicu slobodno. Moja prva poruka je bila da oni koji rabe teroristički jezik, jezik prijetnje, da to prestanu. A s druge strane, evo da Izrael pronađe načina kako da sa ljudima koje smatra da su dostojni razgovora s njima, da sjedne s njima za stol, jer sigurno ima poštenih i korektnih predstavnika palestinskog naroda koji mogu sa židovskim narodom sjesti i dogovoriti modalitet rješenja ovog konflikta koji donosi previše žrtava, previše muke, previše patnje. I to je ovdje, moramo, ne smijemo previdjeti žrtve koje su tamo, vapaje tih žrtava koje su tamo, one nas moraju pogoditi, ganuti i moramo za ime i račun njih, očuvanja njih, njihova dostojanstva, njihove žrtve, moramo dignuti svoj glas i reći prestanite, daj sjednite, dogovorite se, nađite neko rješenje koje će skratiti ove muke. Hvala vam na vašem javljanju u Newsnight i na vašoj analizi i na krajnjoj poruci, ali naravno sad moramo krenuti na izvješća sa Bliskog istoka, odnosno iz Gaze, koja nisu obećavajuća. Tonči Matulić javio se iz Komiže za Newsnight. Hvala vama.
Raketiranje Gaze i dalje se nastavlja. Ožalošeni su se u utorak oprostili od svojih najmilijih koji su ubijeni u izraelskom zračnom napadu, koji je ciljao dvoranu za vjenčanje u kojoj su sklonište pronašli raseljeni stanovnici Gaze u selu Zavajda. أرجع والله ما غير انظار ولا أي حاجة. بقول له قاعدين من نوكل حسبنا الله عليه إسرائيل. والله يا شيخ لا طلع صواريخ ولا حاد الوضع. وأنا رحت جبت لهم مي كل شيء تمام الله طلعني أنا وولد صغير كمان. استهدفوا الصالة نفسها؟ كل الصالة راحت. هي ظل الصالة. والله بزعل. الصواريخ اللي جايبينها امريكا حسبنا الله عليهم يا زلمه 40 متر تحت. هي مش صاله ما ظلش يا علوم الصاله. انا اندفن بقول يا رب طلعني يا الله. يا الله هسه شهدت خلص على متن. الله بعث الي وطلعوني الحمد لله. انا ولد صغير. ابني يا زلمة فرق ابني وابوي واخوي رحمة الله عليهم شهداء عرسان ومش خسارة عويش مش خسارة لله مش خسارة هذه أمانة الله أخذها والله حفظها الله أخذها والله حفظها وإذا بقول U američkom senatu pred odborom za izdvajanje sredstava o zahtjevu Bidenove administracije za dodatnom potporom od 106 milijardi dolara za Ukrajinu i Izrael svjedočili su državni tajnik Antony Blinken i ministar obrane Lloyd Austin. Paket bi izdvojio i sredstva za humanitarnu pomoć Gazi te obnovu zaliha američkog naoružanja i modernizaciju opreme. Uvodno izlaganje državnog tajnika Blinkena u nekoliko su navrata prekinuli prosvjednici koji su pozvali na primirje u Gazi uz uzvike prekinite brutalan masakr, odmah prekid vatre te nosili natpise svi židovi moraju biti, zidovi moraju biti srušeni, ispričavam se, ne opsadi Gaze, dok su im ruke bile obojane crvenom bojom. Svjedočenje je nakratko prekinuto kako bi policija izvela prosvjednike iz prostorije. Uhićeno je 12 osoba. Administration's national security supplemental request, growing threats and aggression, particularly from the Chinese government. In short, the world is on edge. And F-800 are for people of Gaza. Ceasefire now! Save the children of Gaza! Save the children of Gaza! They are running out. Hospitals don't have the fuel they need to operate. Palestinians aren't animals! The committee will suspend and I again ask that those in the audience respect the people in the room and allow us to continue the hearing. The hearing will suspend until the disruption is removed. It makes America stronger by modernizing our arsenal of democracy. We're standing up for our interests and values, not shrinking back. Not in the face of Russia's aggression against Ukraine. Not in the face of an intensifying strategic competition in the Indo-Pacific and around the world. If the witness will suspend, I ask that everyone again respect this hearing. We will suspend until the room is cleared. It's calling for a ceasefire. Shame on you all. The world is calling for a ceasefire. The American people don't want to support this brutal war. Stop the war. Stop the ceasefire now. Stop funding this brutal massacre that Israel is doing on the people of Gaza. 3,500 kids dead. Come on, I'm an army colonel. I'm a former diplomat. I resigned on that war in Iraq that you talked about. That was a terrible thing in what they're doing right now in supporting Israel's genocide of Gaza is a terrible thing too. Stop the war. Ceasefire now. Ceasefire now. Stop aid.
Nakon što je izraelski premijer odbacio pozive za primirje, vojska nastavila i pojačala svoje napade u Gazi. Istovremeno ta zemlja osjeća se izdano od UN-a, pa je njihov veleposlanik prosvjedovao. A povjerenik za palestinske izbjeglice ponovno prozvao Izrael zbog načina ratovanja, stradavanja brojnih civila. Stanovnici Gaze žive, kažu, u paklu i osjećaju da ih svijet izjednačava s Hamasom, s kojim, kaže, nemaju veze. Magarce i zaprežna kola upregnuli su u pojasu Gaze. Njima, kažu, prevoze mrtva tijela koja leže po ulicama nakon izraelskih napada, ali i ranjene do bolnice jer zbog prekida komunikacije ne mogu dozivati pomoć. Molimo svijet da stane uz nas. Nećemo hranu, nećemo oružje, trebaju nam lijekovi i vozila da možemo brinuti o svojoj djeci. Svi ubijeni su djeca, žene i starci. Izrael pak i dalje strepi zbog 200 otetih koje već 24 dana drži Hamas. Vojska je oslobodila jednu vojnikinju, a obitelji tri zatočene žene koje su se pojavile u Hamasovom videu odahnule su, ali i dalje prozivaju vladu jer ih nije zaštitila niti vratila. Kad sam vidio Daniel na televiziji, srce mi je skoro stalo. Moja supruga i ja smo s jedne strane potreseni, ali s druge strane osjetili smo olakšanje jer smo vidjeli da je živa, jer do sad nismo ništa znali o njoj. Istovremeno Izrael pojačava napade, vode bitke s Hamasovim militantima u tunelima, uništeno je, kažu, 300 meta, među njima i dom drugog čovjeka Hamasa. Dok razgovaramo, naši se vojnici bore na bojnom polju, bore se hrabro i junački, upuštaju se u žestoke bitke iz neposredne blizine u kojima eliminiraju teroriste. Nakon što je usvojena UN-ova rezolucija u kojoj nije spomenuta osuda Hamasovog terorističkog napada u kojem je poginulo više od 1400 ljudi i 200 ih je oteto, u znak prosvjeda izraelski veleposlanik u UN-u je na sako stavio žutu zvijezdu. Nosit ćemo zvijezde dok ne osudite zločine Hamasa i zahtijevat ćemo hitno oslobađanje naših talaca. Zaradio je time kritike svjetskog centra na sjećanje na holokaust, baš kao što je i izraelska vlada pod konstantnom kritikom, pa i UN-ove agencije za palestinske izbjeglice. Više od 9000 ljudi je do sad, kažu, stradalo u Gazi u kojoj nema hrane, goriva, vode. Danas stanovnici Gaze smatraju da se prema njima ne postupa kao prema drugim civilima. Većina njih se osjeća zarobljeno u ratu s kojim nemaju nikakve veze. Osjećaju da ih svijet sve izjednačava s Hamasom. Ovo je opasno. Pozive za primire izraelski premijer doživljava kao poziv na predaju Hamasu i terorizmu, te ih zato i odbacuje, kaže, vrijeme je rata. Budućnost naše civilizacije je u pitanju. Moramo dobiti ovaj rat. Učinit ćemo to minimalizirajući civilne žrtve. Čvrsto mu vjeruje Amerika, koja smatra da prekid vatre trenutačno i nije pravi odgovor i tvrde da je Izrael uvjerio Joe Bidena da će u Gazu puštati 100 kamiona humanitarne pomoći dnevno. Američki predsjednik je od premijera Netanjahua dobio obećanje da će Izraelci nastojati podržati značajno povećanje protoka humanitarne pomoći u Gazu. Svjesni smo da će, čak i uz povećanje, trebati vremena da se nadoknadi. Dosad je u Gazu, od kada je omogućen ulazak iz Egipta, prema dostupnim informacijama, ušlo svega oko 170 kamiona humanitarne pomoći. Vanja Kranic, N1. Na prastarim, no sad gotovo praznim ulicama istočnog Jeruzalema, strah vlada palestinskim kvartovima. Mladići, kažu CNN-u, strahuju da bi ih izraelska policija mogla uhititi i za najmanje prestupe, a trgovci govore da kupaca nema. CNN-ova Erin Burnett otišla je u istočni Jeruzalem i provjerila kako se sa situacijom nose lokalni stanovnici. The call to prayer over Jerusalem, echoing over what are normally packed streets, now nearly empty. Salamat Wali says he comes to his shop only for a change of scenery, because no one is buying anything, he says. Palestinians telling us they're afraid of Israeli police, essentially living under curfew. They have crossed all the red lines. They use force and arrest people for silly things like a photo on your phone. Young children were the only people we saw out in any noticeable numbers, because young men are afraid. We went to talk to them in East Jerusalem. They were terribly afraid to speak on camera. Muhammad told us, God make you happy, a way of saying, I'm sorry I can't speak. If I do, he adds, I'll go to jail. And one of them showed us why they believe this. This is a TikTok video on his phone. It's gone viral among young Palestinian men. He says Israel is planning a new law
to revoke citizenship or national ID for anyone who supports terrorism. And it's true, Israeli cabinet officials are proposing such a law. And to these young men, it means they can be arrested for anything. They tell us they'll go to jail if they have a Quran verse on their phone home screen, or if they post a picture of a dead Palestinian. We looked up the current Israeli law. It reads in part, anyone who commits an act of identifying with a terror organization, including through publicizing praise, support, or affinity, waving a flag, showing or promoting a symbol, or showing, playing, or promoting a slogan or anthem, the judgment is 3 years imprisonment. In fact, since the war began, Israel has already arrested many hundreds of young Palestinian men, giving the simple explanation that they're, quote, affiliated with Hamas. And the fear is pervasive. One young man named Faisal was afraid of arrest. He told us he was recently released from 18 months in prison after he says he was arrested at a protest near Jerusalem's Al-Aqsa Mosque. One group of young men told us they've been beaten by police along this wall at the bottom of their street. But the men were hospitable to us. Some gave us water and refused to take money, even though they say there is no business, no money, no livelihood for them now. The situation is scary. Everyone is afraid. Young people, they have passion. They're not happy with the situation. They say, this is our country. What are they going to do to us? This is ours. Na kraju Newsnighta naravno vrijeme je za sport, a to u prevodu znači sport klub. S nama je Josip Juraj Pajvot, komentator sport kluba. Dobrodošao po ne znam koji put. Da, lijep pozdrav. Ajde, ovo već postaje. To više ne brojimo. Standard neka. Standardna postava naravno ovdje. Idemo sa onim najzanimljivijim vijestima iz nogometa. Osma zlatna lopta za Mesija, je li to doista on zaslužio, neki dvoje da je to doista tako? Da. Što ti misliš? A mislim, Leo Messi je po meni najveći igrač svih vremena. Sad je li bio najbolji igrač u protekloj godini, odnosno u tekućoj godini? Tu jesu dvojbe, po statistikama i općenito ako gledamo, vjerojatno nije. Ali Messi je uzeo svjetski naslov, prvi da, s Argentinom. U njegovim rukama je trofej. Tako je. To je, naslovi su inače najbitniji. Sjećamo se kada je Luka Modrić osvojio taj Ballon d'Or zlatnu loptu. On je bio srebrni sa hrvatskom reprezentacijom i radi odlične uspjehe sa Realom. Nekako teško je tu kvantificirati tu nagradu individualno u timskom sportu, jer možeš ti zabiti 60 golova, ne znam, 70, ako ništa ne osvojiš, vjerojatno ništa nećeš dobiti, tako da mora biti jedno i drugo. Tu je Erling Braut Haaland malo zakinut jer igra za Norvešku. Norveška nije tako dobra ni blizu, nije bila na svjetskom prvenstvu, vjerojatno neće biti sada ni na europskom prvenstvu. Uvijek je bitno za koga igraš. Tako, uvijek je bitno za koga igraš i eto, Haaland je tu malo oštećen. Mnogi su rekli da je on trebao biti najbolji igrač jer je zabijao toliko golova da je to nevjerojatno, osvojio trostruku krunu sa Manchester City-em, tako da je i on apsolutno bio legitimni kandidat, ali mislim da će on osvojiti koju titulu, a ovo je nekako omaž Messijevoj karijeri. To je uvijek malo onako diskutabilno te nagrade, ali neće se previše, vjerujem, ljudi buniti, ipak je Messi legenda. Ali bilo je kritika i za dva hrvatska igrača među 30 najboljih. Da, dobrih kritika, rekao bih 25. mjesto za Joška Gvardiola. To je, moram priznati, baš onako lijep uspjeh s obzirom da se radi o obrambenom igraču. Obrambeni igrači nisu najčešće u tom užem krugu za zlatnu loptu. Samo jedan osvojio, Fabio Cannavaro, Talijan, kada je osvojio upravo svjetski naslov sa Italijom. Evo, to je ta nekakva korelacija. Ali njegov lik Marvelovog superjunaka je vjerojatno bio kako pamti. Tako je, tako je. Guardiola je bio 25. i on je tek na začetku svoje fantastične karijere već sada. Mislim da bi on mogao kandidirati nekada možda i za zlatnu loptu, tko zna. Modrić 10. Opet možda Luka nije bio na 10. najbolji igrač svijeta, kao što možda Messi nije bio najbolji, ali opet bronca sa Hrvatskom na svjetskom prvenstvu. Igrao je dosta konstantno, dosta standardno sa Realom, gdje nije osvajao neke velike naslove. Tako da je to isto, rekao bih, možda omaž njegovoj karijeri, ali lijepo vidjeti Guardiola u samom svjetskom vrhu. Idemo na kup. Hajduk se teže nego što je bilo očekivano probio protiv treće ligaša.
što se zapravo zbivalo. Da, kup je uvijek nezgodan. Oni svi oni koji su igrali nogomet ili koji igraju na bilo kojem nivou znaju da je uvijek teško doći prvo ligašu kod niže ligaša. E sad, nije tolika razlika, ok, Hajduk bi trebao biti kandidat za titulu. U prvoj ligi Jadran Ploče, oni su pri vrhu treće lige. Tako da je uvijek to malo nezgodno. Znamo da su oni u Dalmaciji, da je to bila lijepa fešta za dalmatinski nogomet. Ali se jako dobro držao Jadran. 70-ak minuta je bilo 0-0. I onda su si autogol zabili, što je onako malo antiklimaktično, ali dobro. I na kraju je Sahiti uspio zabiti za 2-0. Novi trener, Mislav Karoglan, nije baš odmah pokazao da će Hajduk igrati neki lepršav nogomet, što mu se spočitavalo i pod Lekom, jer je Hajduk jako malo golova zabio. Ali prve dvije utakmice, dvije službene, obje u gostima, dvije pobjede, to onda naravno za njega bilo najbitnije i predstavio jak sastav protiv Ploča, tako da ih je onako respektirao. Pokazuje se da su dobri. Osijek je također prošao protiv treće ligaša Karlovca i to 1-0, gol iz penala, i to zaista daje do znanja da imamo jak nogomet i u ovim nešto nižim ligama. Kažem, evo, ista priča sa Zekićem, došao na klupu, ima 3 pobjede Osijeka, Karoglan došao na klupu Hajduka, ima 2 pobjede, pa nekako onako povezano to dvoje. Kome će svi sveti pomoći, prvoligašu Dinamo ili četvroligašu Orioliku? Pa trebao bi Dinamo to proći, koji je imao zaista turbulentan period u posljednje vrijeme, i ova utakmica protiv Lokomotive. Gubili su do 91. minute, 92. 1-0, okrenuli 2-1. Moram reći da bi to mogla biti prekretnica njihove sezone, jer uvijek u tim klubovima koji su vrhunski, koji su na vrhu, kada se neke stvari pokrenu onako, možda bi ta jedna utakmica mogla biti taj baš momentum changer. U Orioliku će opet biti fešta, kao što sam rekao da je bila u Pločama. Siguran sam da žele vidjeti Dinamovce, da žele vidjeti taj spektakl. Četvrtoligaš koji sigurno ima svoje neke nade, ali realno Dinamo, pogotovo s obzirom na kakvoj su situaciji, Jakirovici ne smije dopustiti ne ispadanje, to bi vjerojatno bilo za njega pogubno, nego i nekakvu knap utakmicu. On mora pobijediti 3-4 razlike, odnosno Dinamo mora pobijediti, ali kažem, fešta će biti kao uvijek u tim kup utakmicama, ali treba reći da je to već osmina finala i da zato te ozbiljne ekipe, odnosno prvoligaške ekipe, to shvaćaju jako ozbiljno i sa prvim ekipama najčešće igra. Dobro, ovo protiv Lokomotive doista je bilo provlačenje kroz ušice igle, ali da na kraju ipak završimo s tenisom i mastersima koje možete, dragi gledatelji, pratiti na Sport klubu. Tako je, na Sport klubu za sama završnica sezone. Što se tiče tenisača, igra se Masters u Parizu, uvijek jedan specifičan turnir. Zadnji Masters 1000 turnir pred onaj završni Masters 8 najboljih tenisača. Carlos Alcaraz trenutno igra, možete ga pratiti na Sport klubu 1. Sutra će igrati Novak Đoković, dva najbolja igrača svijeta, naravno uz sve ostale. Nažalost, nema hrvatskih tenisača, Čili Ćorić su ozlijeđeni, Gojo igra odlično u Beču prošli tjedan pa je odlučio preskočiti ovaj turnir, ali kažem, za sve ljubitelje tenisa to je baš onako krem de la krem. I imamo naravno za tenisačice posljednji turnir sezone, završni Masters najboljih 8 u Cancunu, onako meksičko ljetovalište, malo kada nam u Zagreb dolazi zima, uvijek sa sjetom volim to pogledati, upravo i komentiram večeras od 23 sata te mečeve, tako da eto, tko želi na SK2 i to pogledati, kažem, krem de la krem i muškog i ženskog tenisa na Sport klubu. Krem de la krem, naravno, pratite u programu Sport kluba. Josip Juraj Pajvot još jednom je komentirao za Newsnight. Hvala. Lijepo. Gledali ste Newsnight. Ako ste i dalje željni njuza, ako ste propustili, za vas slijedi Dnevnik. A sve dodatne informacije u svako doba dana i noći potražite na n1info.hr te na našim profilima na društvenim mrežama. Laku noć i do gledanja.